Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati zadatak da je potrebno da izračunamo spoljašnje i unutrašnje uglove četvora ugla. Sad, prilikom rešavanja ovog zadatka koristit ćemo nekoliko formula. Glavna formula koja se nameće u ovom zadatku koju ćemo koristiti je zasnovana na činjenici da ako imate spoljašnji i unutrašnji ugao četvorougla, kada ih saberete da dobijete opruženi ugao. Drugim rečima, Imamo recimo ova dva ugla, ugao alfa 1 i 117, to su, to su unutrašnji i odgovarajući spoljašnji ugao tog trougla, njihov zbir će biti jednako opruženom uglu, odnosno 180 stepeni, znači iz ove ovaj 117 mogu da kažem da je alfa, i imamo da će alfa plus alfa 1 biti jednako opruženom uglu, odnosno uglu od 180 stepeni. Drugim rečima, umjesto alfa ćemo pisati 117 stepeni plus... Alfa 1 nam je nepoznat, to treba da bude jednako 180 stepeni. Odatle će alfa 1 biti jednako, njega ćemo dobiti kada od 180 stepeni oduzmemo 117 stepeni. Alfa 1 će biti jednako, vi možete i sa strane ovako da oduzmete 180 minus 117 0 minus 7 ne može, pa po zajemljem ovdje će sad biti sedmica ovdje 10, 10 minus 7 3, 7 minus 1 6, 1 minus 1 0. Dakle dobit ćemo da je alfa 1 63 stepena. Sada kada smo dobili alfa 1, na sličan način možemo da nađemo i koliko je gama 1, jer tu imamo jedan poznat unutrašnji ugao i nepoznat spoljašnji ugao. Imamo situaciju tu, također ide je zbir gama i gama je 1 jednako 180 stepeni, dakle kad sabiramo unutrašnji odgovarajući spoljašnji ugao, zbir je 180 stepeni. Gama nam je ovdje 53 stepena, dakle 53 plus gama 1 će biti jednako 180, odnosno gama 1 će biti jednako 180 stepeni minus 53, pa to možemo negdje sa strane da začunamo 180 stepeni minus 53, ovdje će biti sedmica, ovdje 10, pošto pozajemljamo, 10 minus 3 je 7, 7 minus 5 je 2, i ovu jedinicu prepišemo, dakle, gama 1 će biti jednako 127 stepeni. Dakle, dobijemo da je ovo gamma 127 stepeni. Također, na sličan način, možemo da dobijemo i koliko nam je delta. Delta je ovdje nepoznat ugao, a mi znamo da je ovaj spoljašnji ugao delta 1, 88 stepeni. Pa opet primenjujemo istu formulu, delta plus delta 1 će biti jednako 180 stepeni. Delta 1 je nama 88 stepeni, pa je delta plus 88 stepeni jednako 180 stepeni, odnosno delta ćemo dobiti tako što od 180 stepeni oduzmemo 88 stepeni, delta će biti jednako 92 stepena. Dakle, možemo zapišemo delta jednako 92. E sad, kad bacimo pogled na ove uglove koji se nalaze unutra u četvorouglu, tri smo već našli, a četvrti ne znamo koliki je, ne znamo koliko je ovo beta. Mi znamo formulu da je zbir sva četiri ugla unutrašnja u četvorouglu jednako 360 stepeni. Dakle, sad ovdje možemo da krenemo da zamenjujemo sve ove poznate informacije o uglovima kako bismo dobili ovaj nepoznat ugao beta. Dakle, umjesto alfa pišemo 117 plus beta je nepoznat, pišemo ga kao beta. Gama će nam biti jednak 53 stepena i delta je jednak 92 stepena, to treba da bude jednako 360 stepeni. Odnosno, beta će biti jednako, dobit ćemo koliko je beta kada od 360 stepeni oduzmemo ceo ovaj zbir 117 stepeni plus 53 plus 92 stepena. To možemo negde čak ovako i sa strane sa potpisivanjem da rešimo da vidimo koliko je to. 7 i 3 je 10 i 2, je 12, 2 pišemo, 1 pamtimo, 1 i 1, 2, 2 i 5, 7, 7 i 9, 16, 6 pišemo, 1 pamtimo, i 1 i 1 je 2, dakle to će biti jednako beta 360 stepeni minus 262 stepena, beta će biti jednako kada od 360 stepeni oduzmemo 262, to će biti 98 stepeni, dakle dobili smo da je beta 98 stepeni. I sad možemo ovo beta 1 da nađemo na više načina, možemo da nađemo po formuli za nalaženje spoljašnjih uglova, a možemo i po formuli da je zbir unutrašnjeg i odgovarajućeg spoljašnjeg 180. Nekako je lakše da nađemo s ovom drugom formulom. Dakle, imat ćemo da je beta plus beta1 jednako 180 stepeni, odnosno beta1 ćemo dobiti tako što od 180 stepeni oduzmemo betu, to jest, beta 1 će biti jednako 180 stepeni minus nama je beta 98 stepeni. I dobit ćemo da je beta 1 jednako koliko je 180 minus 98, ajmo ovdje negdje sa strane to da izračunamo. Dakle, imat ćemo ovdje, neće biti 0, po zemljemu pa će biti 10, 10 minus 8 je 2, ovdje nije više osmica nego sedmica, 7 minus 9 ne može, 17 minus 9 to je 8, dakle dobit ćemo da je beta 1 jednako 82 stepena i time smo dobili sve spoljašnje i sve unutrašnje nepoznate uglove u ovom četvorouglu. To je to što tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav sve najbolje.